se radi o zulumu i teroru nad hrvatskim zapovjednicima, to čak nisu piloti, dakle, Borović, Mikac, koje osobno poznam u to vrijeme, ja mislim da nisu više ni letjeli, oni su bili zapovjednici pilotima koji su letjeli u letjelicama, u zrakoplovima. I rekao sam sve što sam imao reći o njihove navodne odgovornosti, međutim, način na koji se Srbija ponaša je nejasan u stvari, ja ne znam što oni hoće. Hoće u Europsku uniju, na ovaj način neće. I cijela priča je besmislena i ove inicijative Brdo Brijuni na kojima sam bio prije nekoliko dana, da bih onda slušao nakon toga preko beogradskih i sarajevskih medija da sam navodno nešto komentirao o Srebrenici, to je gadljivo. Meni to ne treba, Hrvatskoj to ne treba. Ja neću pomagati nekome ko se ne želi sam pomoći. Dakle, ti formati međunarodne pomoći i potpore državama koje nisu članica Europske unije od strane država koje jesu kao Hrvatska i Slovenija za pretpostavku imaju da postoji dobra vjera, dobre namjere, stvaran cilj i ambicija da se postane članica Europske unije. Srbija se ponaša kao da se sprema u šengensku skupinu. Dakle, kao neko je išao ubijati srpsku djecu, baš iz aviona je gađao srpsku djecu. Čak i kad bi to bilo istina, dakle, da se taj događaj zbio, kakve tu veze imaju djeca? Gdje je tu bila vojska? Gdje su tu bili tenkovi, oklop? Šta su ti ljudi radili tamo? Ima cijeli niz pitanja koje Srbija u principu nema pravo postaviti. I taj njihov zakon kojim se prisvajaju pravo i moralnu auru da sude svemu što se dogodilo na području bivše Jugoslavije, u redu, ali tako u Europsku uniju nećeš reći. Samo pored mene živo. Premijer još je govorio na općoj skupštini. Nema druge, dakle, šta nije jasno. Pokušavaš lijepo. Jer mi radimo Srbiji probleme kakve recimo neke države rade Makedoniji. Je li Makedonija napala te države prije 30 godina? Nije. Pa im svejedno vade masno. Jel nas Srbija napala? Je. Jel Srbija i Beograd bombardirao, uništavao, palio masovno Hrvatsku? Je. Kako se Hrvatska ponaša prema Beogradu? Naglašavam Beogradu. Procesu europskih integracija, džentlmenski, na dosta. Kako onda gledate na Vučićev govor u UN? Nisam ga slušao.